mjeseca i nakon toga stagnacija i opadanje vodostaja. Naravno došlo je do prelijevanja određenog broja prometnica, što je pri ovim vodostajima, nažalost moramo reći, uobičajena situacija. Nije se moglo učiniti više jer mi imamo otvoren front na nekih 20 km nebranjenih što nasipa i zidova koje treba izgraditi. Znate da gradimo evo u logorištu je uspostavljen sustav, dovršio se isto tako i brza cesta uz poravnu imbrožnicu gdje više nema problema. Ovdje morali mijenjati lokacijsku dozvolu, bilo je i protivljenja od dijela stanovništva upravo ovoga područja Brodaraca. Željela se, evo tu i gospodin gradonačelnik, čak i cestano dograditi zajedno sa zidom, ali je bila lokalna inicijativa koja je tražila da se ne gradi na taj način. Mi smo morali uvažiti te zahtjeve, ponovo mijenjati lokacijsku dozvolu što je u tijeku i naravno i tu se izgubilo dodatno vremena. Znači niste vi krivi što... Vjerujem da nakon ovoga svi će još dodatno uvažiti da se moraju graditi i nasipi i zidovi, svi koji nam u tome trebaju pomoći, jer kad dođu ovakve situacije vidi se da nemamo pravo biti nefunkcionalni, ne podupirati, ne razumjeti se i nitko ne može svoje lokalne interese voditi jer nećemo sustave izgraditi. Naznake su bile na razini katastrofe. Ako pogledate od svih koji su bili vodni valovi, mi smo trebali imati takvu katastrofu da smo se trebalo maltene evakuirati iz dobrog dijela Republike Hrvatske, što ste mogli vidjeti iz onih prognoza iz Njemačke, gdje je uistinu palo i 300 i 200 mm kiše koji su primjerice razorili sustave na području nekih zapadnih zemalja. Kupa došla do povijesnih svojih maksimalnih vrijednosti i to se dogodilo. Znači nije svaki čas. Vlada Republike Hrvatske je započela projekt, naravno, ja bih isto volio da je prije 20 godina neko sve ovo napravio, pa da ja ovdje to ne moram objašnjavati, ali nije mi teško i potrudit ću i dati sve od sebe da zajednički to napravimo. Ovo je vladin strateški projekt Republike Hrvatske, on je konačno osmišljen, konačno smo došli do dozvola, znate da otkupljujemo zemljišta. Na tom području, evo, 11.000 čestica treba riješiti imovinsko-pravnih odnosa na području grada Karlovca. Svi znate kakav je to posao. I ishoditi sve uvjete, riješiti projekte. Na dobrom smo putu, vidite da smo izgradili već nekoliko nasipa, da se radi selce rečice. Mjesto civilne zaštite izdali određene alate i strojeve, kao što su potopne pumpe, kao što su agregati, to je evo, otišlo prema općini Kamanje kako bi im pomogli sve ono što je potrebno, tu smo. Recimo sa nacionalne razine, za sad daljnjih potreba nije bilo. Ja sam stavio u pripravnosti državnu intervencijsku postrojbu ako bi bilo potrebe da i ona dođe, ali evo srećom takvih potreba nije bilo. Znači lokalne snage koje su ovdje, vatrogasca, Crvenog križa i svih onih koji sudjeluju u svemu ovom, najviše moram reći i pohvaljujem ovdje vatrogasne snage. Na osnovu objekata koji su zajedno sa vatrogasnim snagama zaštićeni nije bilo ugroze. Na području grada Ozlja sve zajedno, znači u ovom dijelu gdje su spomenuli to pokuplje, Lekušće i trg, sve zajedno je ugroženo 8 stambenih objekata i 2 gospodarske. Sve drugo, znači vezano za općinu Žakanje, 4 objekta. U Kamanju smo imali najveću ugrozu na samom sportskom objektu i nogometnom igralištu. Konkretno jučer je načelnik općine izrazio potrebu za 2 pumpe i agregate, što je tijekom noći civilna zaštita i dostavila. I znači imamo područje grada Karlovca koje vam je iskomunicirano.